Europska agencija za lijekove objavila je da bi mogla odobriti cjepiva prilagođena zaštiti od varijante Omikron u 3 do 4 mjeseca. Do tada poručuju epidemiolozi, važno se cijepiti postojećim. U Hrvatskoj brojke novozaraženih padaju, ali brojka preminulih i dalje je visoka. Zorana Čičakulić. Novi soj, nove mutacije, a moguća su i nova cjepiva. Europska agencija za lijekove poručuje, ako bude potrebno, prilagodit će se postojeća. We could be in a position to have those approved within 3 to 4 months. Bez obzira na velik broj mutacija koje ima Omikron, epidemiolozi poručuju važno se cijepiti i docijepiti onim vrstama cjepiva kojima sada raspolažemo. Protutijela koja se stvore, znači ona će u određenoj mjeri smanjiti vjerojatnost zaražavanja, a pogotovo cjepivom razvijamo i stanišnu imunost. Prema podacima Europskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti, Omikron nema utjecaj na osjetljivost PCR i brzih antigenskih testova. Kada Europska komisija prepozna te testove kao neke koji nisu pouzdani za detekciju infekcije, oni će se vjerojatno o tome očitovati i smjernice Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo će biti u tom smislu da li će se dalje primjenjivati ti antigenski testovi ili će se koristiti neki drugi. U odnosu na prije tjedan dana broj novozaraženih pao je za 20%. Međutim, brojka hospitaliziranih i preminulih i dalje je visoka. U kliničkoj bolnici Dubrava slobodnih kreveta gotovo da nema. 170 je COVID pacijenata, 33 ih je na respiratoru. Intenzitet je izrazito visok, znači osoblje je izrazito opterećeno. Ono što nas izrazito žalosti je kada vidimo prosvjede, kada vidimo ljude koji sumnjaju u koronu, koji sumnjaju u učinkovitost cjepiva. Toliko smo smrti vidjeli koje su se mogle izbjeći, samo da su se ljudi na vrijeme cijepili. U Hrvatskoj je do sada cijepljeno 64% odraslog stanovništva. Iako interes raste, to nije dovoljno. Puno je bilo toga booster doza, znači, a nažalost malo prvih doza. Tako da se nadamo da će ipak još više osoba se doći cijepiti i sa prvom dozom. Iako zaraženi novim sojem virusa imaju blagu kliničku sliku, prerano je zaključiti da bi Omikron mogao iskorijeniti postojeće sojeve i pandemiju privesti kraju, smatra Goranka Petrović. Imamo s jedne strane nedovoljan postotak cijepljenih, naročito procijepljenih koji bi trebali se cijepiti. Imamo još uvijek deltu i imamo sada vrijeme predblagdansko koje, znači, uvijek je popraćeno više okupljenja, druženja, i sad ako bi još to došla jedna jako zarazna varijanta, onda to nije baš dobro. U tijeku su istraživanja, a kolika je prijetnja novi soj virusa, više informacija trebali bi imati za 2 do 3 tjedna.